učim jako lako kako abdest da uzimam. Kada nešto ne razumijem, ja i mama kada pitam, uskoro ću ako Bog da i Supar i ja da čitam. Ako ga vi ne pomognete, pa pomogao je Allah. Onda kad su ga oni koji ne vjeruju prisilili da ode, kad je s njim bio samo drug njegov, kada su njih dvojica bila u pećini i kada je on rekao drugu svome, ne brini se, Allah je s nama, pa je Allah spustio smirenost na druga njegova, a njega pomogao vojskom koju vi niste vidjeli i učinio da riječ nevjernika bude donja, a Allahova riječ, ona je gornja. Allah je silan i mudar. Hidžetom započe snažan rast islama. Prvi su vjerni svijeto sasvim strana, a kad 10 vijeka od hidžeta minu, u vjeri istini Arab jasni. Islamske ljepote rastiraše smisli. Točak historije snažno se opušta. Ko bi dočak rekao da će ovi ljudi slobodno mladi, univirje čudi, prigrlivši vjeru u vječnoga Boga, u plemenu drugom gledat brata svoga i vjerom ljubavi braća sviju ljudi, oplemenit sebe i srce izljubi. Svjetao je Islam, ko raskošan cvijet, u svijetu istine ujeo novi svijet. Širio se, dizao, iz dana u dan, pun ljepote, duha, human i moćan. Okrećujući sela, zemlje i gradove, raznoseći sjeme razuma i vjere. Ali to nije bilo što je naumljeno, na muškičkom zboru što je zaključeno, jer je Bog Adam u Mote pomagao, Mete je noću sretno izašao. Iz vjetama kaže u jednu krenu, taj u Berkom vjernik u društvu bio. Pustimo ga sada da i dalje živi, da vjernika kupi i da Islam širi. Savršeno je s onim što je dosad bilo, nikada se više ne bi povratilo. Pred snagom Islama sve bi pokucalo, islamsko bi more i nas prokucalo. Vjesno je džehel put mržnje i straha, kada je vidio propast matka straha. Jesrib je pravednog radosno čekao, otvorena srca njega dočekao. Sve lijepo gleda, čim je obišao, tvoj glasova divni, sunce digao. Robi nam se mjesec, u se tamne noći. Evo ga dolazi, radite se ovdje se tvoje, i počinje ostati novi vremena. Kako si mnogi bez stida i srama vjekovima tvoje do današnjih dana. Znači oganj vijeku odluče Islama, širio se silom, a ne snagom duha. U tom leži tajna njegovih sluha. Mačem je osvojio, a ne svjetlo šuha. O vjernici tužni, siromasi duha, zar istini treba nasljedničkog duha? Zar na glas Kur'ana božanskog duha mogla su ostati ljudska srca duha? Ya Habib Allah, Ya Nabi Allah.
ya Habib Allah, ya Nabi Allah, ya Shafi Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah, ya Shafi Allah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Anta shamsun, anta badrun, anta nurun ala nur, anta misbah suraya, ya habibi ya Rasul, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah, ya Shafi Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah, ya Shafi Allah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Hranite glad. Pomažite dakle siromašni. Ako nema zahtjeva i danas i kod nas ima za pokucana na vrata neko, pa ne traži ništa i to samo jer da mu se dobro nešto rije. Rijetko je, ali ima. Ali pomažite drugi kojima je pomoć potrebna. Širite dakle tu bratsku ljubav. I četvrto što kaže Muhammed s.a.v. klanjajte noću dok ljudi spavaju, ući ćete u džennet bezbi sa selamom. Klanjajte. Ovdje kaže Muhammed s.a.v. klanjajte noću dok ljudi spavaju, misli se na nafilu prije svega. Ali mi, osnovno je nama, draga braća i sestre. Ili posljednja oporuka koju je Muhammed s.a.v. na sanki, kada je bio rekao je čuvajte namaz, čuvajte namaz. Namaz je ta naša, koja kaže djeci, duhovna hrana. Jer kao što svaki dan treba da jedemo da bismo svoje tijelo nahranili, i naša duša koja u nama ima, također je potrebna i njoj hrana. A šta je hrana naše duše? Hrana svake duše su dobra djela. Zato se mi i osjećamo lijepo kad uradimo neko dobro djelo. Kad nekoga pomogne, lijepo, drago, kad uradite bilo koje, kad ispostite, lijepo, drago. Zašto? Zbog toga što je duša tada se nahranila. A duša se hrani jako dobrim djelima. A najbolje dobro djelo jeste namaz. Ja moram iznijeti činjenicu ovdje pred vama roditeljima, ali to ne samo našem društvu učenju. Činjenicu da mi u nekakvu djecu naučimo namazu, naučimo i tetehijatu i salavate, Allahu ne sali kako velika. A onda, dok prođe razlist ili do godina dana, kad ga upitaš, dijete to ne zna. Zašto ne zna? Zato što dijete ne klanja. A zašto dijete ne klanja? Ja ne bih želio o tome govoriti, vi znate u svojim kućama svakog ne stane. Popravljamo to stanje i neka nam ova godina i početak ove godine bude regres. Da evo u novu godinu, ako Bog da, ulazimo s čvrstim ubjeđenjem i vjerovanjem da ćemo biti bolji, makar za jedan stepen. Evo 4 savjeta koja je poslanik uputio stanovnicima Medine kad je ulazio u Medinu. Širite selam, učimo našu djeci selam. Obilazite pametno, obilazite rodine, čuvajte rodinske veze, pomažite siromašno i klanjajte. Kaže Muhammed s.a.v. učit ćete uzrediti sigurnu vezu. Ja volim naravno da samo da ovo naše večerašnje putanje upiše naša dobra djela, da nas pomogne učiniti dobra kako bismo bili sretni, zadovoljni na ovom svijetu, a kako bismo ako Bog da i na budućem priliku stanovnika želimo.